dok na nju mislim. Dok na nju mislim, ja silazim s uma. Na divnu čelu ona trpi krunu. Za poklon treba zapad veleuma, za suzu zvuka nadahnutu strunu. Jer ona živi tek gospodstvom bića i ritmom kreta, crtom carevanja. Njena je pjesma krajina otkrića, a njezin pogled ti šuštanj granja. Skromnu bjelinu nježna porcelana krije u svili duše koribanta i blagu žalost proljetnih blagdana i ime strasne tuge violanta. Al ništa nema značaj njene sjete, ko uzdah sneni za tuđim oblakom, ko vijenac cvijeća što ga noći plete, ko čisto srce što ga vrebam lako. Ako to nisu njene meke ruke i guste kose mirisa i želje, ko šume lisne za sve slavoluke, kite i vijenci za pjano veselje.